Kao dječak, volio sam jednu igru pištoljem na vodu, posebno za ljetnih dana. I tamo na Šolti u dvoru, je li, bilo je naravno kao u svakom dvoru mrava. I bilo mi je vrlo zanimljivo kako potezom iz pištolja s onim lazom vode mogu za čas mravima odrediti put kojim će ići. Mogu ih okružiti, jeli? I onda će oni ići uz rubove onoga vodenog zida tražeći izlaz, ali ga neće naći. Jeli? I to bi meni bilo simpatično. Ali nekad bih povukao jedan mlaz s jedne strane i sa druge strane, tako da bi oni pokušali na jednu stranu, na drugu stranu, išli bi naprijed, ali izlaz bi bio tamo negdje. A onda bi taj put vijugao, jeli, kako bi oni tražili izlaz, jeli, tako bi, prateći tu vijugavost, napokon našli izlaz, ako bi se ja smilovao. E, i znači, a to kako bih ja povlačio mlaz vodom, ovisilo je o mom raspoloženju. Ovisilo je o mom raspoloženju, jel? Pa bi nekad bio milostiv, a nekad ne bih bio milostiv. Što znači da ja ne spadam u one ljude koji kažu nikad ne bi mrava zgazio. Ili polio. Dobro, ja se ne ponosim time, jeli? Međutim, iz tog primjera sa neke stvari kasnije shvatio. Da, u svakom slučaju, bio sam u poziciji upravljati okolnostima života jednog mrava ili više mrava. Bio sam u poziciji čak da oduzmem život. Dakle, o mom karakteru je ovisilo hoće li mrav ostati živ, koliko će dugo traženje izlaza trajati. Dakle, život mrava ovisio je o onome odozgor, ne o njegovoj sposobnosti da nađe izlaz. Jasna vam je ova slika. Mi smo poput mrava pred Bogom. S tim da ima, naravno, nekoliko razlika. Prvo, Bog ne mijenja raspoloženja od pravednog do nepravednog, jer je on uvijek pravedan. Ovo je vrlo važno da znamo. I to ne ovisi o tome kako se mi osjećamo. Bog je uvijek pravedan. Bog je uvijek istinski najboljeg mogućeg raspoloženja. Druga stvar, mi smo Bogu kao maleni dragocjeni. Dragocjeni smo mu, sad govorim mi, kao vjernici, kao oni koji su prihvatili Krista za svog spasitelja. Mi smo mu dragocjeni ne zbog toga što u nama postoji neko posebno dobro, nego zbog toga što gleda na Krista u nama i zbog toga smo prihvaćeni, dragocjeni. I kako mi ovo znamo? Kako mi ovo znamo? Znamo jer tako kaže riječ Božja. Dragocjen si u mojim očima, ali tako. Mi to znamo jer gledamo prema gori što Bog kaže, a ne što kaže moj susjed ili što kažem ja sam o sebi. Jer ja mogu misliti da sam nevrijedan, jer nisam uspješan u nečemu, znači to je laž. Glavna karakteristika djeteta Božjeg je da je dragocjen u Božjim očima. Ako je dragocjen u Božjim očima, ja mogu reći hvala ti Gospod, ja sam dragocjen u tvojim očima. Znači, imamo Boga, dakle, kojemu smo dragocjeni i ovo se ne mijenja. Druga je sad stvar što ponekad moj život i nije toliko divan i krasan, jeli? I onda mogu se osjećati nevaljalo, s razlogom, pogotovo ako živim u grijehu, ako griješim, ali to ne mijenja na stvari da još uvijek sam dragocjen i da ta dragocjenost se može itekako upotrijebiti u sutrašnjem danu
u Božjem kraljestvu. Dakle, Bog se dalje, istina je ovo da se Bog nikad ne poigrava kao Dražen sa mravima, Bog se nikad ne poigrava sa nama, makar vodeni zidovi života izgledali ovakvi ili onakvi, ali Bog se, dakle, koji je iznad, koji ne drži pištolj, nego njegova ruka upravlja, jel, on se nikada ne poigrava. To je vrlo važno znati. I to opet ne ovisi o našem osjećanju. Dakle, dalje, on pravedno upravlja životnim vodama nad svakim ili pored svakog pojedinca. Znači, on pravedno upravlja i ima valjane razloge da nam postavi neke prepreke i one imaju svoju svrhu. Da li da izbruse naš karakter, je li, to piše tako. Znači, mi vrlo je važno se osloniti na ono što Bog kaže, a ne na ono što ja kažem ili što mi neko drugi kaže. Jer ovaj svijet jadikuje, uglavnom jadikuje kad dođu neke životne vode, u 95% slučajeva, bit ću slobodan, jadikuje. I zrake jadikovanja se lako prilijepe neopreznom, nebudnom čovjeku koji ljubi zapravo Boga. Znači, kad Bog dopušta te određene prepreke, on ih postavlja s razlogom i na nama je da zahvaljujemo Bogu na tome, a ne da brže bolje gledamo kako sve to skupa riješiti. Bože, pomozi mi da se ja vratim u svoj kolosijek. Ko kaže da je to tvoj kolosijek, ko kaže da je to moj kolosijek i da, zapravo da je to dobar kolosijek, možda nas Bog želi staviti na neki drugi kolosijek. Dalje, mi možemo znati i čvrsto držati da Božje metode, da Bog izvodi na dobro onima koji ga zaista ljube. I ta spoznaja, pogled na Božju riječ da izvodi na dobro, je važna u današnjem trenutku. Ne kad izađe na dobro da čovjek kaže, a hvala ti napokon Bože. A da u međuvremenu tih 7 dana, 7 mjeseci ili 7 godina provede u nemiru, u strahu, tjeskobi i ne znam čemu, koje kakvoj frustraciji. Šteta je izgubiti 7 dana, 7 godina, 7 sati. Itekako je važno držati pogled na našem gospodinu, ali gledati kako on gleda na nas, kako on gleda na naše događaje i kako on gleda na naše doživljaje. Molim vas da ovo zapamtimo. Pokušamo barem. Ključno je kako on gleda na nas, na događaje, na doživljaje naše. Josipov život nikad nije suvišno prisjetiti se, jer je to klasik priča, a povezana je s ovom temom. Znamo kakve su vode okružile Josipa iz faze u fazu njegovog života. Najprije zavist braće, pokušaj ubojstva braće, prodaja od strane braće, odlazak u stranu zemlju, daleko od svoje obitelji, od svojih korijena. Zatim, i nakon što je tamo se nekako rekuperao, snašao, bio ok, što bismo rekli, napala ga, napastovala ga Potifarova žena, htjela ga seksualno iskoristiti, on se odupro tome. I za nagradu, jeli, Potifar vjeruje svojoj ženi, ne Josipu, naravno, dospijeva u tamnicu. Jeli? Već tu mogao je Josipov život prestati, Josip je tu već mogao reći što sam ja Bogu skrivio i ovo više nema nikakvog smisla. Previše je godina prošlo, moj život više nema smisla. Dakle, dospio je u zatvor i to u tamnicu i znam, onda ga je zaboravio onaj peharnik kojemu je protumačio san. Prošlo je još 2 godine i tek
kad je prošlo toliko godina, jeli, peharnik se sjeti da je tamo neki Hebrej sposoban protumačiti san faraonu, onih 7 debelih krava i 7 mršavih krava. Jeli, taj moment, i kad Josip to protumači što znači, da su to 7 prvih godina blagoslova, kada treba skupiti u žitnice, a onih drugih 7 godina kada treba skupljeno koristiti, da ne dođe do potpune gladi. Mi znamo kako je i u Kananu došlo u kući njegovog oca i svima okolo do nakon godinu, 2 dana kad se tamo potrošilo, morali su ići, ono što se kaže, trbuhom za kruhom, i dolaze u Egipat i staju pred Josipa. I sad ovaj ovdje je trenutak važan i 45. poglavlje Postanka je toliko i dirljivo, ali je jako povezano sa našim životom danas, sa našom svakodnevnicom, sa onim što Bog radi u našem životu. Ovdje kaže, jeli, kad su braća došla pred njega u 45. poglavlju, možemo pročitati prvih 10 stihova. Kaže, Josip se više nije mogao savladavati pred onima koji su ga okruživali, pa povika, neka svi odstupe, to su ovi bili dvorjani. Tako nitko nije ostao s Josipom kad se očitovao svoje braći. Briznuo je u glasan plač da su ga Egipćani mogli čuti, doznalo se za to i na faraonovom dvoru. I sad, ja sam Josip, reče Josip svoje braći, otac mi je dakle još na životu. Ali mu braća nisu mogla odgovoriti. Toliko se zapanjiše pred njim, onda će opet Josip svoje braći. Primaknite se k meni. Vidite ovdje, cijelo ovo vrijeme, ovaj trenutak tu koji je sad uslijedio, ne bi bio tako blagoslovljen. Ne bi bio da Josip u svome srcu gajio frustraciju prema onima koji su mu radili o životu. On je davno u svome srcu riješio i njega je Bog mogao i u najljučoj i najtežoj nevolji upotrijebiti. Njegovo srce nije klonulo, njegov pogled nije bio maglovit, mutan, nego dapače bistar, jasan, i dalje se postojano utjecao svome gospodinu. I sad kaže ovdje, jeli, kaže, ja sam Josip, vaš brat, onaj koga ste prodali u Egipat. Ali se nemojte uznemiravati i prekoravati što ste me ovamo prodali. I sad ovaj stih. Jer Bog je onaj koji me pred vama poslao da vas održi u životu. 2 su već godine što je glad došla na zemlju, a još 5 godina neće biti ni oranja ni žetve u zemlji. Zato me Bog poslao pred vama da vam se sačuva ostatak na zemlji, te da vam život spasi velikim izbavljenjem. Tako niste vi mene poslali ovamo, nego Bog. On me postavio faraonu za oca, gospodara nad svim njegovim domom i vladaocem nad svom zemljom egipatskom. Žurite se k mome ocu, te mu recite, ovo ti poručuje tvoj sin Josip. Bog me postavio gospodarem nad svim Egiptom. Siđi k meni bez okljevanja, nastanit ćeš se u kraju Gošenu. Tako ćeš biti blizu mene. I tako dalje. Josipov život je itekako imao smisao u svakom trenutku. I u trenutku kad je bio, ono što se kaže, na dnu, ali on nikada zapravo nije bio na dnu. Čovjek koji se drži Boga nije nikada na dnu. Bog nikada ne kaže svome djetetu koje je vjerno, ti si na dnu. To ti može kazati čovjek. Ti si na dnu, ti nemaš posao, ti nemaš ovo, ti nemaš ono, ti se nisi oženio, ti nemaš, ne znam, ti nisi ništa stekao, ko si, što si, jel? Ne. Čovjek koji je vjeran Bogu nije na dnu, nego boravi na Sionu. Boravi kod gospodina svoga i smjerno za njim hodi. I naravno da, dok ovo pričam, da
da bi želio da ovdje gdje se nalazimo, da svatko na svoj način stavi ovu riječ na svoje srce. Da čuje što mu Bog govori, da prihvati što Bog govori. Bog puno toga govori u jednom danu, a kamoli ne u dužem periodu. I da prihvatimo ono što Bog govori. Znači, Josipov život je itekako imao smisao, znači sve je imalo smisao. Sve u tvome i mome životu ima smisao. Iako nisu sve stvari i okolnosti dobre, iako ne činimo uvijek sve dobre i dobre stvari, ali ako će nas Bog presvjedočiti u sutrašnjem danu, pa ćemo morati učiti na teži način, hvala Bogu, i to je dio njegove milosti, ali se nećemo nikada igrati s time. Danas kad glas mu čujete, neka ne otvrne srce vaše, jer nitko ne može garantirati što će biti sutra. Znači, Josipov život ima smisao. I važno je da Josip to znao. Ne sad da mi konstatiramo s ove udaljenosti, nego dok traju stvari, dok se razvijaju stvari, da znamo da ima smisao. Josip zasigurno imao je, vidimo i po ovim stihovima, nije razumio puno toga, ali se čvrsto držao onoga koji je razumio sve, koji je zapravo potiho krojio životne vode onako kako je najbolje da se on proslavi. Zasigurno da je čovjek išao razmišljati o ovom planu, bilo koji čovjek ne bi ga mogao baš smisliti ovako fantastično. I vidimo kako je Božja zadnja, kako Bog izvodi na dobro onima koji ga ljube. Danas mnoštvo ljudi zaglavi u nekoj od svojih nevolja zbog gubitka, zbog nepravde, zbog razočaranosti u ljude, zbog razočaranosti u ljubav, u čovjeka, u prijatelja, u obitelj, u vlasti, kako god. I onda naravno, kad se to dogodi lančano ili ta centrifuga čovjeka ubaci i u tjeskobu, i u depresiju, i u suicidalnost. To je uobičajeno u ovome svijetu. Inače, u svijetu kažu stručnjaci da od depresije pati 330 milijuna ljudi. Godišnje sebi oduzme život oko 800 tisuća ljudi. Svakih 40 sekundi, znači dok smo mi počeli ovu službu, prije sat vremena, otprilike, znači sad izračunajte koliko je to sekundi, koliko se dok smo mi pričali na ovome svijetu, koliko je ljudi sebi oduzelo život. Jer su slušali glas svoj, đavolski, od svijeta, jer su dopustili da poslušaju kako je zaista kraj, kako zaista nema smisla taj gubitak, ta tegoba, ta prevara i da ne postoji sutra. I također da ne postoji raj, da ne postoji pakao. I još nešto, da će time olakšat sebi stvari. Laž do laži. Da ne uđemo u tome. Znači, pri tome, poruke koje čovjek dobiva, a ovo se u nekim varijantama odnosi i na kršćane, poruke koje čovjek u takvim stanjima dobiva su na primjer ovoga tipa. Ovaj život je jedino vrijeme koje imaš. Ponekad, iako kršćanin zna da ovo nije jedino vrijeme, da je važnije ono gdje će biti poslije, jer će biti duže, ali ponaša se kao da je ovo jedino vrijeme. Izgubio si voljenu osobu i više nema smisla, ali još postoji neko koga ti možeš voljeti, prijatelju. Možda će u sutrašnjem danu doći neko ko će ti dati ruku, ko će te voljeti na ovaj ili onaj način. Jer taj glas, izgubio si voljenu osobu, pa onda još dodatak, pođi za njom. Tu već tisuće i tisuće godišnje, samo evo zbog ovoga prihvaćanja, odu.
nitko te ne voli, nitko te ne razumije i tako dalje. Znači, prevara do prevare, jel, ili ti nisi zaslužio takvu nepravdu, ili tvoj dug je prevelik, ne želiš opterećivati svoju familiju, hajde, riješi to, okončaj to. Iznevjerili ste najbliži, i tako dalje, i tako dalje. Ovaj svijet je prepun laži, premalo, i kršćani nasjedaju često na to i budu zahvaćeni, pa im život postane muka, postane im ili mlak, ili negdje nešto između, ono što se kaže čardak ni na nebu, ni na zemlji. A Bog je zamislio nešto puno ljepše, puno više, puno dublje. A tako je važno onda ovo što Bog kaže, svi sine svoje, ti si moje ljubljeno dijete, baš u toj muci, baš u toj nepravdi, baš u toj tegobi, hvala ti Isuse Kriste, hvala ti Isuse Kriste, ti ćeš provjeriti, ti si dobar. Jeli, što kaže na kraju Habakuk, jeli, maslinovo drvo neće više donijeti plod, neće biti ni on, ni on, pa nema veze, ja ću i dalje slaviti svoga Gospodina. Kako je to dobro, kako je to moćno, kako je to pruženo tebi i meni, svakome od nas, da mi to izgovorimo u našoj tišini, u našoj situaciji, kad nikoga nema, kad dijete Bože, kad nikoga nema, nego stoji sam pred Bogom, a događaju mu se stvari, misli, kad proklamira Isuse Kriste, i ti, ja sam tvoje dijete. Hvala ti na tome, da danas trebamo otići k tebi, hvala ti. Gospodine, ja se ne želim brinuti što će biti sa mojim tim i tim. Ti više ljubiš, ti više voliš nego što ja. Ti možeš bolje zaštititi, ti možeš bolje izbaviti. To je borba, ponekad traži. Situacija duhovna nas želi obuzesti na takav način da nas smlavi. A to može izaći na dobro i na slavu, i na slavu Božu. Josip se držao onoga što je iznad, držao se Boga i onda je Bog učinio nešto posebno. I sad idem na još pri kraju, na ovaj slučaj Isusa pri koncu, pri samom koncu, na posljednjoj večeri. Isus nije, otvorite ovaj 16. poglavlje Ivanovog evanđelja. Isus nije slučajno govorio svojim učenicima što će im biti u budućnosti. Vidite, govorio im zbog toga da imaju na pameti, na srcu, kad se nešto od toga bude događalo, da imaju, kažem, na pameti, na srcu, pogled odozgor. To jest pogled na stvari, na događaje iz njegovog kuta. I sada tamo od 20. stiha do 23. evo samo ovih nekoliko stihova ću pročitati. Znači Ivan 16:20 do 23. Zaista kažem vam, vi ćete plakati i jadikovati, a svijet će se radovati. Vi ćete se žalostiti, ali će vaša žalost postati radošću. Žena je žalosna kad rađa, jer je došao njezin čas, ali kad rodi dijete, više se ne sjeća muke zbog radosti što je rodila čovjeka na svijet. Tako se i vi sada žalostite, ali ću vas opet vidjeti, te će se obradovati vaše srce i vaše radosti nitko neće moći uzeti. U taj dan ništa me više nećete pitati. Isus im kaže, plakat ćete. Isus im kaže, jadikovat ćete. A svijet će se radovati. Je li vam to poznato nešto? Kaže, žalostit ćete se, ali to neće zapravo biti konačno stanje. Žena mora proći porođajno vrijeme, manje ili više tegoba, bolova. Čovjek mora proći određeni proces s manje ili više bolova. Jednostavno je to tako. Ali na koncu radost. I zato je važno dok taj proces traje, da vidimo i ishod, da i kad ne vidimo točno što će biti, da znamo da će biti blagoslov kojeg će Bog dati, kakav, koliko, to ne znamo, ali naš najveći blagoslov je blizina Kristova u našemu srcu. Dosta ti je moja milost. I kad ništa nemamo, kad njega imamo, kad on ima nas,
onda je to silno, onda je to moćno, onda đavao tu ne može ništa. Kad smo zadovoljni u onome koji nam daje snagu. Kad smo zadovoljni u onome koji nam daje snagu. Kad dopustimo biti zadovoljni u onome koji je naš moćan i dobar Bog. Naš život je ispunjen raznim, kažem, događajima i nevoljama i bolima, ali reći ću vam ovo, naša najveća tegoba je kad riječ Kristova nema živu moć i utjecaj na naše srce u našoj stvarnosti. Ponovit ću. Naša najveća tegoba je kad riječ Kristova nema živu moć i utjecaj na naše srce u našoj stvarnosti. Naša najveća tegoba je kad poput svijeta gledamo na stvari odozdol. I zbog toga sve što slijedi poslije toga je povezano sa pogledom odozdol, umjesto odozgor. I sad, ovdje otvorite dalje u poslanicu Kološanima. Poznati su ovi stihovi, 3. poglavlje, 3 stiha. Piše Pao braći i sestrama, dakle, ako ste uskrsnuli s Kristom, tražite ono što je gore, gdje se nalazi Krist sjedeći Bogu s desne strane. Svraćajte misao na ono što je gore, ne na ono što je na zemlji, jer ste umrli i vaš je život sakriven s Kristom u Bogu. I još ovaj 4. A kad se pojavi Krist, vaš život, tada ćete se i vi s njim pojaviti za odjenuti slavom. Pavao kaže ovo, ako ste uskrsnuli s Kristom, ako ste doživjeli novi život, onda tražite, čeznite za onim što je gore. Kaže, gdje se nalazi Krist? To jest, gdje se nalazi odgovor? Gdje se nalazi mir? Gdje se nalazi riječ? Gdje se nalazi moć? Gdje se nalazi rješenje? Težite za onim, to je ono, kopajte. Ne budite stihija. Jel? I kaže, svraćajte misao na ono što je gore. Zašto? Zar je tako lako je držati pogled stalno dolje. I kaže, svraćajte. Neka ono što vidite ne dade vama impulse koji dolaze od đavla, nego svraćajte misao na ono što je gore, da biste dobili impulse koji dolaze od Boga. I onda ćete ravnati svoj život. Neko će kazati, oh, ti nekad znaju ljudi reći, pa i kršćani, oh, ne znaš ti, ili misle, ne znaš ti kako je meni. Ne znaš ti kako se ja osjećam i tako, ili ne razumiješ. Ova riječ ne kaže svraćajte svoje osjećaje, prema ono, ne kaže svraćajte svoje misli. Tražite istinu koja je gore. Jer ta istina će oblikovati kasnije vaše osjećaje. Zato, jer smo stanovnici neba, ono što je najvažnije za nas, najviše nas treba zanimati. Najviše nas treba zanimati. I to je naše srce pred Bogom koje treba čistoću, koje treba da ga Krist pere, da mu dolazimo. I zato nije slučajno ovdje u nastavku Kološana, ali iza 4. ovoga stiha, da govori o tome. Samo ću pročitati par stihova. Vidite, kaže, usmrtite dakle ono što je u vašem tijelu zemaljsko. Ovo piše vjernicima i kaže, bludnost, nečistoću, požudu, zle želje i lakomstvo, to je idolopoklonstvo zbog kojih dolazi srdžba Božja. Tako ste i vi nekoć živjeli kad ste provodili život u tim neurednostima. Ali i sada odbacite od sebe sve ovo.
i srdžbu i naglost i zloću. Izbacite iz usta svojih psovku i sramotne riječi. Ne lažite jedan drugoga, jer ste svukli starog čovjeka, s njegovim dijelima obukli novoga, koji se uvijek obnavlja za stanje prave spoznaje prema slici svoga stvoritelja. Da zaključim, trebamo učiti, pa i naučiti. Promatrati sebe Božjim očima. Ponavljam, ne svojim, nego promatrati sebe Božjim očima. Promatrati sebe ne očima svijeta, jel? Pa mi kolega kaže, a ti si super čovjek, ti si ovako, pa onda, pa ti to godi, pa si ti super, jel? A s druge strane gajiš prema onome šefu ono takve zle misli i tako dalje. Važno je što Bog kaže, ili dođeš doma pa si strava i užas, na poslu si divan, krasan, a doma se ispušiš. Znači, važno je da gledamo Božjim očima, da se gledamo Božjim očima odozgor, ne očima svojim, ne očima svijeta, pa čak ne nužno niti očima braća i sestara. Može ti brat, sestra kazati ti si super divan i tako, jer ali Bog zna, to može odgovarati istini, da si dobar u Bogu i vjeran i tako. Nije to tek tako, važno je, željezo se željezom oštri, brat bratom, i kaže, razgovarajte međusobno, pominjite se, ohrabrujte se i tako dalje. Važno je da što brat sestra kaže, ali nije krucijalno mjerilo. Dakle, što Isus kaže na moju situaciju, što Isus kaže na moju reakciju, što Isus kaže na moje prioritete koji su mi sada, što Isus kaže na moje okolnosti, što Isus kaže na moje težnje. Evo, to je bitno da prema ovome naslovu, jedna od važnih tajni, gledanje na stvari odozgor. To je zbilja jedna od najvažnijih tajni, da gledamo na stvari odozgor, kako Bog vidi. Zato nam je potrebna blizina s njime, iskrenost, poštenje, poniznost i vrijeme i stalno utjecanje njemu. Kršćanski život nije ujutro ću pročitati nešto, pomolit ću se, doći će ručak pa ću se zahvaliti, doći će večer pa ću se isto zahvaliti za večeru, idem na put u auto, Bože čuvaj me u vožnji, nije to da je to, pa makar svaki dan to išlo. U međuvremenu se događaju mnoge stvari, odnos s Kristom je živi odnos koji traje i ne prestaje. Uvijek se zahvaljujte, uvijek gledajte što je njegova volja. Nek nas on blagoslovi, nek njegova riječ bude bitna, najbitnija u našem životu. I nek nas oblikuje za njegovu slavu, a onda će to biti njemu ugodno i upotrebljivo. Amen.